U osnovnoj školi Pećine održana je gradska razina natjecanja mladih Hrvatskog Crvenog križa. Naime, ovo je već 25. natjecanje podmlatka i mladeži Hrvatskog Crvenog križa na gradskoj razini. Prisutno je ovdje 8 ekipa iz osnovnih škola i 5 ekipa iz srednjih škola sa velikim znanjem iz prve pomoći i o tome što je Crveni križ. U fokusu je znanje prve pomoći, koje se pokazuje na praktičnim radilištima s realističnim prikazima situacija i ozljeda. Prije svega prve pomoći, zbog toga je ovoliki broj radionica na kojem su modeli sa ranama i ozljedama koje će oni uspješno sanirati. Kako je znanje pružanja prve pomoći od iznimne važnosti, jer jednoga dana nekome može spasiti život, svjesna je i učenica Paula Silova. Mislim da je to jedno dobro iskustvo za naučit. Recimo, mislim da će to biti potrebno kad budemo malo stariji, da znamo što napraviti. Kako se mobilizira ruka kada je slomljena, što mislim da je super stvar za naučit. I naučila sam recimo kako se zavije ruka kada je isto slomljena, znači na trokuta stumaramo. I naučila sam kako se sprječava krvarenje recimo na glavi. A ovakvi hvalevrijedni projekti ne bi bili mogući bez volontera koji su danas imali poseban zadatak. Današnja uloga moja na gradskom natjecanju je realistični prikaz ozljeda gdje ćemo moći natjecateljima pružiti realnu sliku te ozljede kako bi to izgledalo da se zapravo desi u nekoj situaciji, a oni su tu da pruže prvu pomoć. Osim o pružanju prve pomoći, sudionici su provjerili i znanja o pokretu Crvenog križa, poznavanju ljudskih prava te prava djeteta.